Draga djeco i dragi roditelji, dobro nam došli u još jedan dječji kutić. Kako bi proslavili STEM dan, vrtićanci u Dječjem vrtiću Četiri rijeke na Rakovcu imali su priliku sudjelovati u 10 različitih radionica, a sve na temu STEM područja. STEM područje sve je češće u javnom prostoru, pa su tako odgajateljice Dječjeg vrtića Četiri rijeke Rakovac pokušale zainteresirati mališane i njihove roditelje za ovo područje. Povod ovim radionicama bio je Međunarodni dan STEM-a, koji se obilježava 8. studenog. Prvenstveno zato što je sutra 8.11. Međunarodni dan STEM-a i mi smo ove godine krenuli sa jednim kraćim programom STEM radionica za djecu u našem vrtiću, pa nekako da spojimo oglednu aktivnost gdje mogu roditelji sudjelovati, da obilježimo taj dan i da bude nešto da nije večer matematike, da bude večer STEM-a malo, ipak je djeci jako privlačno, kao što vidite, i zanimljivo. Istraživanje otisaka prstiju, kodiranje s 3 različita robota, kodiranje bez ekrana, izgradnja mosta i tornja od legića i plastičnih čaša bile su samo neke od radionica. Održava se zapravo kroz nekoliko punktova, 5 punktova koji odgovaraju prvim slovima tog akronima STEM, s tim da smo mi dodali punkt A koji se odnosi na art, jel, umjetnost, i svako dijete dobije jednu malu putovnicu i prolazi zadatke i na svakom zadatku dobije štambilj i na kraju obavljenog, recimo tako, zadatka ode i dobije jednu diplomu. Naravno, to radi zajedno i s roditeljem. Cilj je bilo uključiti i roditelje u te aktivnosti, ne samo djecu. Radionice poput ovih vrlo su poticajne za razvoj mozga, a posebno kod mališana koji još istražuju svoje talente i interese. To je djeci privlačno, oni prvo posežu za tim robotima jer poistovjećuju STEM sa robotima i to ih onako privuče i onda kasnije zapravo ih sve počne zanimati. Iznenadio se čovjek koliko te čaše, na primjer, mogu djeci biti, provedu po sat vremena gradeći s tim tornjevima, i strašno im je to ono poticajno jer koriste različite vrste znanja dok to rade i baš ih onako zanima ih strašno. To mogu. U dječjim vrtićima su do sad uvijek bile rado posjećene noći matematike, a s obzirom na odličan odaziv na STEM radionice, vjerujemo kako će ovakve zabavne večeri za djecu i roditelje biti još češće. Dječji vrtić Rečica otvoren je 2. rujna i od tada su ga pohađale 2 odgojne skupine. Jedna mješovita jaslička i mlađa vrtićka, te jedna mješovita vrtićka skupina. Od 4. studenog vrtić pohađa i 3. jaslička skupina djece, upisana nakon provedenih naknadnih prijava za vrtić u tekućoj pedagoškoj godini. Osim osnovne škole, Rečica od ove jeseni ima i dugo očekivani dječji vrtić koji je olakšao svakodnevne brige brojnim roditeljima s tog područja, uključujući bližu okolicu. Čak 55 vrtićanaca svakog jutra s osmihom na licu provodi najljepši period svog života kroz igru, brojne kreativne aktivnosti, ali i učenje. Ponosno su nam otkrili kako im je u novom okruženju. Dobro. Tebi? Dobro. Isto lijepo. I meni je lijepo. A što radite? Ja volim crtat. Ja i tu volim crtat. I ja volim crtat. Jedno mjesto 5 godina. A igrate li možda neki sport? Da. Da. Koji? Igrali smo ga već. Koji sport? Ne znam. Nogomet, rukomet? Da. Ja sam igrao ko igralište nogomet. I ja ti igram doba nogomet. Ja igram doba nogomet. Djevojčice ipak više ističu svoju kreativnost i misle da su svakako bolje od dječaka dok su u vrtiću. Zato su cure najbolje na svijetu i da zato vole crtat. A dečki, jesu li poslušni? Ne. Ne, malo ne. A što vi cure volite raditi ovdje u vrtiću? Crtat! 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 A još nešto? Igrat se. Potvrdile su nam da su tete u vrtiću jako dobre, ali se dječaci s tim baš i ne slažu, naravno kroz šalu. Malo, ma je zločesti pa su onda dobre. A jeste li vi zločesti? Ne. Da. Ne. Ne. Poslušni ste uvijek? Da. Da. A je li vam hrana dobra? Da. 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 Što najviše volite jesti? Ja volim jesti
jesti žgance. A vi idete? Ja volim barivo. Ja volim tu ja barivo. Ja volim žgance isto. Ja ne volim slatkiš. Radno vrijeme vrtića, usklađeno s potrebama roditelja, je od 6 do 16 sati i 30 minuta, a u njemu je zaposleno 6 odgojitelja uz 2 spremačice. Djeca su u biti oduševljene, imaju svoj prostor, imaju veliko igralište gdje volimo puno izlaziti. Sad sobe su trenutno još u uređenju, jer ono treba složiti te kutiće dok se ne opremimo, ali u biti sve ne ovo što mi njima donesemo, ponudimo njih jako veseli. A roditelji? Pa roditelji su super, moramo priznati, imamo jako dobru komunikaciju, s njima se sve možemo dogovoriti, dovođenje i odvođenje lijepo baš onak funkcionira, otvoreni su za radionice, sad planiramo i za božićnu radionicu, tako da stvarno ovo pohvala za roditelje. Vrtić je vrijedan 1,2 milijuna eura, sufinanciran je iz Nacionalnog plana za oporavak i otpornost s 544 694 eura, dok je ostatak osigurao grad Karlovac. Nabava didaktičkog i likovnog pribora financirana je suradnjom Dječjeg vrtića Karlovac i grada Karlovca. Vrtić u Rečici područni je objekt Dječjeg vrtića Karlovac. Znači, stvarno smo evo veseli što smo uspjeli na ovom mjestu otvoriti. Naš dječji vrtić Rečica ima 3 odgojne skupine. Krenuo je sa radom sa 1.9. Prvo smo krenuli sa 2 odgojne skupine. I znači, jedna jaslička, jedna jaslička mješovita, jedna starija, odnosno vrtićka mješovita skupina. I od 1.11. odnosno 4.11. startala je 3. skupina. To smo stavili zapravo naknadne upise, gdje su nam se roditelji koji se nisu mogli još naći, djeca koja su navršavala sa 1.9. godinu dana, su se prijavili i upisali smo još 15 djece. Bez obzira što ovaj vrtić nije u gradu već na selu, sva djeca su jednako uključena u sve aktivnosti baš kao da se nalaze i u gradskom vrtiću. Također ne želimo da ovaj vrtić bude dislociran, pa ih uključimo u sve aktivnosti koje radimo i za sve druge vrtiće. Tako su recimo bibliobus koji nam ide po našim okolnim svim našim vrtićima za stariju preškolsku dob djece. Bibliobus je suradnja sa gradskom knjižnicom. Oni su znači i ovdje dolaze bibliobus. Također sve aktivnosti koje su u planu i programu za stariju dob ili za srednju dob se realiziraju u vrtiću Rečica. Tako su djeca sad prošli tjedan išla autobusom u grad u MUP, posjet MUP-u, jel tako idu sve starije skupine, tako su i one išle. Tako da stvarno djeca ovdje nisu zakinuta za neke stvari koje se rade u nekim možda gradskim vrtićima. Otvorenje dodatnog vrtićkog objekta i povećanje vrtićkih kapaciteta bio je povod za kupnju još jednog kombi vozila za dostavu hrane, opremljenog i usklađenog s HASAP sustavom. Vrtić sada ima 2 kombija i osigurana je pravovremena dostava hrane za svih 9 vrtićkih objekata Dječjeg vrtića Karlovac. Kupnju novog kombija financirao je grad Karlovac s 24.925 eura. U gradskoj knjižnici Ivana Gorana Kovačića predstavljene su glagoljske slovarice azbuke. Riječ je o knjigama kojima se nastoji očuvati prvo hrvatsko pismo kako bi se bolje razumjela važnost glagoljice u hrvatskoj povijesti i kulturi, čime se njeguje hrvatska nematerijalna baština. Očuvanje hrvatske nematerijalne baštine, odnosno prvog hrvatskog pisma, ključno je za bolje razumijevanje važnosti glagoljice u hrvatskoj povijesti i kulturi. To su prepoznali i u osnovnoj školi doktora Jure Turića iz Gospića, čiji su učenici 2. C razreda sudjelovali u nastanku glagoljskih slovarica. Dakle, riječ je o 2 glagoljskim slovaricama za koje su crteže napravili učenici 2. C razreda osnovne škole doktora Jure Turića u Gospiću. Na tom projektu su surađivali kolegica Ljubica Lijevska-Radošević i ja. Djeca su dakle nacrtala crteže glagoljskih slova i crteže pojmova koji u današnjem hrvatskom jeziku počinju tim slovima. Nas dvoje učitelja smo onda tim sličicama, odnosno tim njihovim crtežima, dodali kratke prikaze hrvatskih kulturnih spomenika koji su povezani s glagoljicom. Evo, tako je to ukoričeno, zahvaljujući dobrotvornom podupirujućem društvu Sveti Ivan Pavao II. Iz Oštarija, koji su nakladnik tih dviju slovarica.
Učenici su se rado uključili u projekt, a svaki slobodan trenutak iskoristili su za crtanje i bojanje, rekao je Puškarić. Dodao je kako su se konkretno bavili uglatom glagoljicom koja se najviše i najduže koristila na prostoru Hrvatske. Cilj slovarica je zapravo olakšati svima onima koji su zainteresirani za glagoljicu da je što lakše nauče i da je što lakše koriste u svom svakodnevnom učenju i radu, s obzirom da glagoljski znakovi označavaju ne samo slova, nego i brojeve. I zapravo tim slovaricama mi želimo pokazati kako učenici mogu razvijati svoju kreativnost, kako mogu kako se može ostvariti jedna dobra suradnja između škole i udruga koje su zainteresirane za ovakvu temu i kako zapravo javnosti približiti potrebu očuvanja tog najstarijeg hrvatskog pisma. Slovarica je nastala kroz desetogodišnji e-twinning projekt Glagoljamo, a knjiga je ujedno mali strukovni leksikon. U projektu sudjeluje svake godine do 15 škola koje tu platformu koriste kao sredstvo komunikacije, uključuju djecu, znači djeca imaju jednu zatvorenu platformu na kojoj mogu sigurno raditi. Grubišić je dodala kako su se također uključili u natjecanje glagomatika. Nastavnici pritom sudjeluju u različitim aktivnostima ili pak provode cijele projekte koje traju čitavu nastavnu godinu. Zaključila je da su mogućnosti velike, a sve se provodi na temu glagoljice. Školski sat ne mora uvijek biti naporan i dosadan. To su dokazali učenici osnovne škole Vladimira Nazora iz Duge Rese, koji su zajedničkim snagama osnovali učeničku zadrugu Resa. Što njihove vrijedne i kreativne ruke sve mogu stvoriti, saznajte u nastavku. Kad se male ruke slože, sve se može. Dokazuju to i vrijedni učenici 8. razreda osnovne škole Vladimir Nazor iz Duge Rese, koji se svaki tjedan posvete učeničkoj zadruzi Resa. Škare, ljepila, magneti, brusni papiri, razne boje i ukrasi, sve se to nađe na stolu svakog učenika koji svojom kreativnošću, brojnim idejama i velikom voljom stvori unikatan proizvod. Radimo sve što nam profesorica kaže i uvijek imamo dobre volje i stalno želimo nešto novo napraviti za našu školsku ustanovu. Što ti je najdraže raditi? Pa nije meni ništa problem napraviti, uvijek volim sve. Nema tu, sve napravim, sve uvijek volim. Leži ti više ovaj kreativni dio ili ovaj kad moraš nešto brusiti i obrađivati? Brusiti i obrađivati, tako, nisam baš neki tip tako za to. Pa izrađujemo magnete, balzame za usne, radimo platnene torbe, neke ukrase i tako. I sve ti ide? Pa da, ali najviše volim ovako rezat i tako, pošto to zahtijeva strpljenje. Kako je biti dijelom ove ekipe? Pa zabavno jako, sve što radimo je zanimljivo, pošto inače nemamo baš priliku to raditi. Onako, i ovdje ju dobijemo. Kako kažu, rade nešto korisno, a sve je ipak bolje nego suhoparno čitati iz udžbenika i strepiti od pismenih i usmenih ispita. Što radiš danas u sklopu svoje zadruge? Radimo privjeske za ključeve. Je li lagano, teško? Lagano. A što najviše voliš raditi? Pa privjeske. Što najviše voliš raditi u sklopu zadruge? Pa evo, zamatat dovršene produkte. Što misliš, jesu li uspješni cure ili dečki? Pa dečki, naravno. Zbog čega? Pa ne znam, više radimo, ozbiljniji smo, naravno. I da. Što je najbolje što si do sad napravio? Pa znamo to ovo ti produkta. I to je jako teško? Pa nije baš, ali može biti nakon par sati ili tako nešto. A koliko ti je vremena trebalo da to zapakiraš? 5 minuta. Ova zadruga nastala je prije 2 godine, a za ideju je zaslužna ravnateljica Gordana Krstulić. Učiteljica engleskog jezika Sanja Havar prepoznala je vrijednost navedene ideje i zajedno s učenicima odmah se bacila na posao. Cilj je bio prvenstveno učenicima pokazati kako doći od nekakve ideje početne do završnog proizvoda. Naravno da je poduzetništvo tu ono s čime se vodimo, jer
cilj nam je nekako bio da oni osvijeste da nije sve samo tako lako napraviti, već da znaju da moraju uložiti i trud i volju i vrijeme i svojim rukama nešto napraviti. Tako da ipak više cijene te proizvode koje su napravljeni. Suveniri s motivom grada Duge Rese nastali su na temelju ideje do koje su došli sami učenici. Oni su sami zaključili da kad god nekuda idu, da uvijek ponesu dio tog nekog mjesta gdje jesu, a mi toga u biti nemamo. Tako da ono osnovno što smo počeli raditi, to su bili magnetići, pa smo to malo onda proširili na podmetače za čaše, radimo privjeske za ključeve, šivali smo platnene torbe, naravno da razmišljamo i o recikliranju i o ekologiji, trudimo se osvijestiti te nekakve bitne teme kod njih. Škola u jednoj školskoj godini organizira dvije prodaje, pa je ujedno i to prilika za ove vrijedne osmaše da prezentiraju svoje proizvode. Također, plan je da isti budu predstavljeni u amfiteatru za vrijeme božićnih praznika, što će konačno dogovoriti s turističkom zajednicom područja Četiri rijeke. U Karlovcu se do 10. studenog održavao Folk Festival, čiji je cilj povećanje vidljivosti Karlovca na turističkoj karti svijeta uz edukaciju, natjecanje, spajanje svih dionika turizma u gradu, osvješćivanje Karlovčana o potencijalu njihovog grada i razbijanje okvira ustaljenih manifestacija. Festival nije bio namijenjen samo odraslima, već i djeci. O čemu je točno riječ, doznajte u minutama koje slijede. Magla je mistična i pomalo mračna, ali u dušama romantičara i velikih zaljubljenika u prirodu stvara divljenje. Krije li se netko iza maglene zavjese i kakve emocije može stvoriti, otkrili su predškolarci na radionici izrade vilenskih lanterni u gradskoj knjižnici Ivan Goran Kovačić. Što to radiš? Sirenu. Od čega? Od staklenke i papirnatog repa. I što to stavljaš sad unutra s kistom? Šljokice. Misliš li da će svijetliti na kraju tvoja svjetiljka? Da. I što si ovo zalijepila? Sirenu. I što misliš, hoće li svijetliti na kraju ta tvoja svjetiljka? A znaš li što je vila? Što je sirena? Jesi li ju vidjela kad u crtiću? Ne. Što je vila? Jesi li ju vidjela kad u crtiću? Je li ona dobra ili loša? Dobra. Je li ona dobra ili loša? Dobra. A od čega ju ti danas radiš? Od sirene. I u staklenku si stavio što s kistom? Šljokice. Sviđa li ti se ova radionica? Da. Tako su najmlađi sudionici festivala doprinijeli njegovom potpunom značenju i provedbi, koji traje sve do 10. studenog. Djelatnici gradske knjižnice Ivan Goran Kovačić uvijek su kreativni i otvoreni za bilo koju suradnju, pa su tako i ove godine s veseljem pristali biti suorganizatori festivala. Radionica se zove Riječne vile, kako to sad spojiti s maglom, dakle kada padne magla trebaju nam nekakve lampice, ovo će u stvari radimo kao nekakve lanterne ili kao nekakve lampe koje će dakle... klincima koji će raditi lampe, ovo služe kad padne magla, da se kroz maglu nekako mogu probiti sa tim lampama i naći možda neku riječnu vilu. Kako u Karlovcu imamo četiri rijeke, sigurno ima i riječnih vila, pa zato smo nekako cijelu tu radionicu vezali uz vile. Naravno, u knjižnici radionice nisu rijetka pojava. Gotovo svake srijede pričaju se priče za one najmlađe, pa nakon toga slijedi prigodna radionica. Tijekom školskih praznika uvijek je prisutan bogat program, a zainteresiranost za razne aktivnosti je sve veća. Najaktivniji su nam predškolarci, međutim kroz cijelu godinu nam dolaze i škole, jel? Evo i sutra dolazi jedna škola, naime traje ovdje kod nas mjesec Hrvatske knjige, pa onda u ovom mjesecu Hrvatske knjige isto imamo raznih radionica zbivanja, tad nam dolaze škole često, pa onda i školska doba. Folk Festival započeo je 2018. godine lansiranjem prve teglice Karlovačke magle, suvenira gerila marketinške kampanje koja je cilj bio isti kao i cilj Folk Festivala, povećati vidljivost Karlovca. Među suorganizatorima još se ističu Vizit Karlovac, Kafotka, Muzeji grada Karlovca, Nikola Tesla Experience Center,
Bastion, Udruga turističkih vodiča Karlovačke županije, Akvatika, Slatkovodni akvari Karlovac i Kino Edison. Povodom Međunarodnog dana izumitelja, grad Karlovac je predstavio djelovanje zaklade Nikola Tesla, zaklade za darovite učenike, studente, mlade znanstvenike i doktorande. Predstavljanje je održano u Nikola Tesla Experience centru, a ujedno je organiziran i obilazak centra. Na inicijativu grada Karlovca zaklada Nikola Tesla osnovana je 2016. godine, a namijenjena je darovitim učenicima osnovnih i srednjih škola, studentima, postdiplomantima, doktorantima te mladim znanstvenicima koji imaju prebivalište na području grada Karlovca. Potpore uvelike koriste mladima za njihov osobni rast. Ja nisam stipendist, već sam dobio potporu od zaklade Nikola Tesla. U velikom, zapravo velikodušnom iznosu koji mi je zapravo puno pomogao. Tako da danas ću se predstaviti sa jednom, kako bi mi to nazvali, jako klasičnom skladbom od Eugena Boce, Kaprič za solo saksofon broj 12. Zahvaljujući dodijeljenoj potpori, Bilić je ovog ljeta sudjelovao na dodatnim satovima s profesorom Akademije Gordanom Tudorom, što mu je uvelike koristilo za daljnje školovanje i napredovanje. Više sličnih pozitivnih primjera i uspješnih priča. Pa dakle, ja sam se prijavila na natječaj koji je bio u okviru STEM područja. Moje istraživanje se bavi, dosta je zapravo široko područje kojim se ja bavim. Spaja se i hidrologija, geologija, pedologija. Te sam se ja zapravo bavila modeliranjem procesa kretanja vode na tlima u kršu. I obzirom na to razvijala sam hidrološki model koji je u procesu nastanka i za to sam dobila i nagradu. Tijekom programa Matan je održala govor na kojem je predstavila svoj projekt i objasnila zašto je stipendija važna mladom doktorantu na početku karijere. Drugi dobitnici stipendija i potpora također su se kratko obratili publici, a detaljnije su objašnjeni i ciljevi same zaklade. Pa da, zapravo smo evo željeli iskoristiti Dan izumitelja i na taj način malo javnosti približiti rad zaklade Nikola Tesla. Zaklada je osnovana još 2016. godine i kroz nju je sada prošlo 20-ak stipendija koje smo podijelili, stipendija potpora mladim ljudima, znači učenicima, studentima, doktorandima, i željeli smo da javnost za to čuje i da privučemo možda veći broj donatora koji bi nam pomogao da se taj broj stipendista još poveća. Kućan je istaknula kako prilikom dodjele potpora nemaju ograničenja za učenike, no za studente i doktorante naglasak je isključivo na STEM području. Zahvalila se upravi Nikola Tesla Experience centra na omogućavanju obilaska prostora, pri čemu je još objasnila kako su njihovi poticaj i nagrada za dokazanu izvrsnost. Ovo ne bi nazvala pomoći, ovo bi nazvala nagradom, zato se radi samo o izvrsnosti. Dakle, stipendist zaklade može biti netko ko je daleko iznad prosječan. Prema tome svi naši stipendisti su, malo je reći, daleko iznad prosjeka. Oni su velikim svojim trudom, radom, talentom, vještinama zaslužili biti članovi i zapravo stipendisti naše zaklade. Da, nadam se da će se povećavati broj, sve ovisi o broju donacija, o financijskoj mogućnosti. Unatrag nekoliko godina nam se broj stipendista udvostručio. Ove godine 8 mladih ljudi steklo je stipendije, a 4 ih je bilo prošle godine, zaključila je Kućan. Dodajmo još kako su se u centru okupili i mladi koji su imali sat fizike, pri čemu su proučili tablete centra koji govore o Tesli. Bog djeco, evo nas još jedno emisiji Sportića. Evo tu su naši mali vrtićanci i oni će pokazati danas vježbice samo za vas. Jesmo spremni za vježbanje? Da! Jesu, evo to nam je jedna nova ekipa, počela nova školska godina, pa imamo mlade naše pande koje će vam pokazati kako oni vježbaju tu kod nas. Evo ovako, sad ćemo prvo malo raditi neke vježbice. Za početak ćemo malo trčati u krug. Može? Oko čunjeva. Može? Evo, tu će nova povesti, idemo ovako u krug trči, oko čunjeva. Ajmo, jedan za drugim, trči polako. Ne, okolo, samo okolo, ne između. Okolo, ovako idemo između, ajde. Oko čunjeva. Bravo, bez dreke, polako, ajmo. Na moj znak, ajmo u drugu stranu. Hop, ajmo sad u drugu stranu se okreneš, sad trčimo u drugu stranu. Ajde, trči.
Bravo. Dobro, dobro. Ajmo, hop, ajmo druga strana. Ajmo u drugu stranu, sad u drugu stranu. Ajde u ovu stranu. Ajmo, ajmo, ajmo. Ajde, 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 prođi, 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 zaobiđi. Ajde, ajde tu, ajmo. Ajde, idemo, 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 idemo. U druga, hopa! Bravo, ajmo, druga strana. Idemo, idemo, ajde, idemo, tu, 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 trči, trči, trči. I, dobar, stani, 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 stani. E sad, sad smo trčili okolo, sad ćemo između. Znači idemo ovako, malo unutra, malo van, malo unutra, malo van, oko čunjeva idemo. Može? Ajmo, krenite, sad, ajde, idemo, kreni, kreni, ajmo, oko čunjeva, probaj samo da ne udarite čunj, ajde, zaobiđi čunj, ajmo, trči, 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 super, tako, evo, ovo je dobro, ne ta, ne to radite, ajmo, okolo, okolo, okolo trči, ajmo, zaobiđi, zaobiđi, ajmo, ajmo, na moj znak druga strana, hop! Ajmo, kreni se, u drugu stranu idemo. Ajmo u drugu stranu, idemo. Tako. Bravo. Odlično. Dobro, dobro, odlično radimo. Odlično, super. Bravo. Odlično. Dobar, stani. Sad smo se malo zagrijali. Ajmo ovako sad raditi. Sad ćemo napraviti cik-cak. Ovako. Ajmo gore. Ajmo gore. Sad ćemo ići oko toga. Lijevo, desno. Digni se gore, digni se gore. Ajde. Ne, ne, ostavite, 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 ostavite to. Tako. Gledajte sad ovo. Sad ćete pratiti mene. Ovako. Dođite ovdje. Tu, tu se stanite u jednu kolonu. Tu se stanite u jednu kolonu. Ajmo, gledajte sad ovako. Sad ćete ići ovako, gledajte. Noga do noge ćemo probati ići ovako, noga do noge, od čunja do čunja, može? Ajmo, može? Ajde, ko će prvi? Ajde, ne, ne, o, tu, oko, ovaj ste, promašili ste ovaj, gle. Ajde, oko ovoga, noga do noge, idemo, cupkaj, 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 tako, bravo, to je dobro, ajmo. Ajde, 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 radi, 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 radi. Ajde, ne hodat, ne hodat. O, malo smo se izgubili, dobro, sad ideš ovdje. Ajmo ponovo, ajmo ponovo, ajmo ponoviti vježbicu. Dođite ovdje, dođite ovdje, tu dođite. Tu dođite, pande male, dođite ovdje. Da, pandice, slušaj. Gledajte ovako. Evo, gledaj. Ajde sad. Ajde sad, ajde. Krenu, ajde. Kreniš prvi. Ajmo, ideš tamo, hop, ajmo. Sad tu. Sad tu, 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 ispred njega. Ne znam, tu, hop, i sad tamo idemo, hop. Ajde, sljedeće, Sara, ajmo. Idemo, hop, tamo, ajde, noga do noge, noga do noge, bravo, sad tamo, hop, sad iš na kraj, sad iš opet na kraj, odlično, ajmo, kreni, idemo, ne taj, taj ne igra, tu, ajmo, ajmo, idemo, oko njega, čekaj, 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 red, tu, ajmo, di si, ajde, hop, bravo, ajmo, tu, hop, tamo, bravo, ajmo, ajde, radi, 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 hop, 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 idemo. Čunja do čunja, čunja do čunja. Hop, ajmo pratiti boju, ajmo pratiti boju. Ajde pratite boju. Joj, ponovo, ponovo, ne, moramo ovaj zadatak usvojiti, slušajte me ovako. Moramo zaobići svaki ovaj čunjić. Da, znači onda ne možete ići ovako. Znači moramo ići oko njega, oko njega, oko svakog, nema ih puno, ajmo. Ajmo kreni sad, ajmo hop, s vanjske strane, tako, bravo. Evo, super, hop, i samo još noga do noge, ajmo oko njega, tako. Oko njega, bravo. Ajmo. Oko njega, evo ga, sad je išli. Sad ide, ajmo, kreni, oko. Tamo, na drugi, bravo, na taj, okolo. Okolo, ajmo, hop, idemo okolo. Ajmo. Hopala. Ajmo. Oko njega. Di si se zgubila? Kud ravno, pa idemo oko njega, ajmo. Lijevo, desno, lijevo, desno, ajmo. Desno, lijevo, ajmo. Evo ga, super, ajde. Ajde. Dobra. Super. Odlično. Odlično. Sad ćemo se ovako staviti. Jedan. Dva. Tri. Bravo. Tri. Imamo sad tu. I ovako ćete raditi.
Sad ćete ovdje trčat i uzet ćete lopticu jednu. Može? I tu ćemo staviti lopticu sa strane zida. Može? Ajmo vas troje. Ovako tri, napred. Jedan, op, stani tu. Dva, tri. Tu, odi tu napred. Ovako. Sada tu. Tu si, više što tu odići. Ovako. E da, sad slušaj. Slušajte me. Otrčite tamo, uzmete lopticu i stavite tu pored zida. I onda ide druga grupa. Može? Vi ne, vi ne trčite. Tri, četiri, sad. Ajmo, brzo. Hop, brzo. Čekaj. Uzeti jednu lopticu i tu stavite pored zida. To, bravo. Ajmo, sad idete, vi sad ti. Sad i, ajmo, hop, hop, kreni. Hop, bravo, uzeti lopticu. I stavite dolje na pod. Na pod stavite. Na pod stavite tu, uza zid. Ajmo. Sljedeća grupa. Tu, idemo. Ajde, digni se gore. Digni se gore. Evo ga, odlično. Može, pripremi. Pripremi, kreni. Sad, brzo, brzo, brzo. Jedna lopta, jedna lopta. Moramo reda, pa moramo paziti ko kad ide. Ajde, vrati nazad. Čekaj, čekaj, odi tu. Ajde tu, sad, stani se sad tu. Moramo paziti, ajde ovako, dođi ovdje, dođi ovdje. Vi ste prva grupa, vi ste druga grupa. Ajmo, vi krenite. Idemo, jedan. I nazad, hop. I vrati nazad, brzo. Ajmo druga grupa, čekaj, čekaj, vrati nazad. Kad ja dam znak, onda idete. Ajmo, pripremi. Pazite, ajde. Hop, ajmo. Tako. I nazad, i nazad. Odi, dođi, dođi, zona. Ajde, dođi, tu. Ajmo, pripremi. Čekaj, čekaj tu. Kreni, sad, ajmo, trk. Bravo. Brzo, brzo, uzmi brzo, na, brzo nazad, ajde, nema biranja. E sad ovako, sad vi radite, moramo napraviti dva čučnja, dva čučnja. Ajmo napravimo dva čučnja, makni se malo čunja. Kad ja dam, prva grupa, vi druga, vi ste poslije. Ajmo, kreni sad, idemo, jedan, čekaj, vrati nazad. Ajmo, jedan, dva, kakav je to čučnje. Ajmo, brzo po lopticu, brzo po lopticu. Ajmo sad druga. Tu dođi. Ajde, tu, tu dođi. Ajde, daj, ostavi to. Ostavi to. Ajde. Ajmo, pripremi. Pripremi. Idemo, kreni, dva čušća. Kreni sad, jedan, dva. Ajmo, hop, trči. Ajmo. Tu. Ajmo, vrati nazad. Vrati nazad. Dobro, stanite, ajmo, kreni sad, idemo, čučanj, jedan, kako to radite, pomaknite se lijepo, ajmo, ajmo, idemo sad, jedan, čučanj dolje, jedan, ajmo, i gore, i dva, ajde, ajde, kako, ajmo, idemo još vi, ajmo, kreni, jedan, dva, dobar, odlično, dobar, ajmo lijepo, ajmo ustati, ajmo se ustati, ajmo se ustati, dignite se gore, ajmo se ustati gore, tu da stanemo se, tu se stanemo, ajde, poravnaj, evo draga djeca, to je bilo sve u ovoj emisiji i vidimo se do iduće, pozdrav od naših malih novih pandica, bok!